Dobar dan, poštovani gledatelji, ovo su Zagrebačke vijesti. Što se najavljivalo, danas se i ostvarilo. Želite li svoj automobil parkirati u jednoj od tri zone ili pak ostaviti u nekoj javnoj garaži, za to ćete morati izdvojiti i više novaca. Dok gradonačelnik smatra kako bi cijene trebale biti i više, građani i oporba nisu zadovoljni. Početkom travnja tvrdio je kako ne zna ništa o mogućem poskupljenju parkinga. Do mene još nije došao predlog holdinga. Kada dođe, onda ću se ja obratiti naciji. Dok ne dođe bilo kakav predlog, ne mogu to komentirati. Koliko ja znam za sada da nema poskupljenja. Čini se kako je predlog našao svoj put do Bandića. Ipak zgrade holdinga i gradske uprave nisu toliko udaljene. Bandić danas tvrdi kako bi, da se njega pita, cijene porasle još više. Jer 100% poskupljenje parkinga u prvoj zoni očito nije dovoljno. Parking je poskupio u nultoj zoni duplo, to je slobodna volja uprave holdinga i direktorice Zagreb parkinga. Da se mene pitalo, ne bi bilo 12 kuna, nego bi bilo 18 kuna. Prema tome oteli su mi se. 12 kuna je premalo u nultoj zoni parkiranje grada, zato što je to svugdje u svijetu 2 do 3 puta skuplje. Parking u Zagrebu ne bilježi poskupljenja još od 2007. godine, kada je cijena prve zone skočila s 12 na 16 kuna. Kasnije se samo radilo na snižavanju cijena, a slučajno ili ne, većina njih se događala u godini lokalnih, predsjedničkih ili parlamentarnih izbora na kojima je Bandić sudjelovao. Smatram da je to potpuno neprimjereno, ali uobičajeno za gradonačelnika Bandića. Dakle, u godini kada nema izbora ili kada izbori nisu na vidiku, dakle, obično cijene usluga za građane grada Zagreba poskupljuju. U ovom slučaju je to Zagreb parking, gdje cijene poskupljuju 30 do 100%. Gradske oporbene zastupnike poskupljenje još više čudi, s obzirom da je Zagreb parking proteklu godinu završio sa 150 milijuna kuna prihoda, od čega je gotovo 37 milijuna čista dobit. Ja ne vidim ni jedno suvislo obrazloženje, osim, nažalost, očito proračunskih rupa, kako u holdingu, tako i u gradskom proračunu. Nemojmo zaboraviti da je prošlogodišnji gradski proračun završio minus od 350 milijuna kuna. Građani im nisu sretni još jednim udarom na svoj džep, no nemaju izbora. Žele li se voziti vlastitim automobilom, to će morati i platiti. Nisam uopće iznenađena, to je broj jedan. Mene, ako je riječ o parkingu, najviše ljuti to što je predugo plaćanje u nekim zonama na večer. To do 10 sati, to praktički nema nigdje na svijetu. Ja imam 2 soma mirovine, pa si ti misli kaj to je. Kako bom ja 12 kuna? A dobro, srećom da sam stanovnik pa da plaćam mjesečnu prvu zonu, ali da nisam, kaj bi onda? Gospodin ima razloga za sreću jer su cijene dnevnih, tjednih, mjesečnih i godišnjih karata ostale nepromijenjene. A s nama je u studiju gospodin Darko Kleinberger, predsjednik nezavisnog sindikata radnika Zagreb parkinga. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Kad god se poskuplju nešto, to nisu dobre vijesti za prazne džepove, za građane. Kako vi komentirate ovo poskupljenje? Pa gledajte, nisu dobre vijesti, a opet s druge strane jesu dobre vijesti, jer neke stvari se moraju promijeniti. Ja sam u zadnje vrijeme dosta boravio ono okolo po Hrvatskoj i nemate više ni jednog najmanjeg grada od Vrbovca nadalje gdje se ne plaća parking. I sad cijene koje su bile u Zagrebu, neću sad reći sramotno niske, ali ne znam, za 1,5 kune, 3 kune parkiranje, prva zona 6, nemate u nijednom većem gradu. Tako da, nažalost, rijetko kad se slažem s gradonačelnikom, ali ovaj put se moram složiti sa mijenjanjem cijena, prvenstveno garaža, jer smo imali neko puta situaciju da su ljudi mislili da je skrivena kamera, jer su za 10 kuna cijelu noć stajali u garaži. Mislim, to nema nigdje u svijetu da vi za 1 kunu po noći ili 4 kune po danu stojite sat vremena na suhom u garaži. Tako da, no, dobro, ali su garaže isto sada konkretno Tuškana nas poskupile sa 5 na 10 kuna. Nije li to malo previše? Pa gledajte, ako gledate okolicu, znači u centru Cvjetno vam je 12 kuna sat, kod nas je 10. Tako da ne vidim zašto bi to bilo previše. Veliki je skok jer su bile prejeftine. Ne mogu reći da je to preskupo, jer ako se vi, ako gledate, 1 litra goriva vam je 10 kuna. Ako se vi vozite po gradu, kogod se vozi s autom, troši gorivo, ne vidim razlog zašto ne bi mogao jedan sat parkiranja platiti po cijeni 1 litra goriva.
Je li onda ovo udarac na standard Zagrepčana ili je to možda nužna mjera kako bi se popravilo financijsko stanje grada? Pa gledajte, financijsko stanje grada se ne može popraviti sa dizanjem cijena Zagreb parkinga. Zagreb parking je dio Zagrebačkog holdinga i on je zamišljen 2007. godine kad su spojili sva ta trgovačka društva da se negdje zaradi, negdje se izgubi pa se to u globali bi trebalo biti na nulu. Istina je da smo mi prošlu godinu završili u pozitivi i to dosta, 32 ili 3 milijuna kuna nakon oporezivanja, ali opet s druge strane imate dosta investicija koja su napravljene. Mislim, gledajte, Zagreb parking je dosta toga i uložio. Znači, uredio je parkirališta gdje su dnevne karte po 10 ili 20 kuna. To su investicije sve redom veće od milijun kuna i to mora neko platiti. To je sve u interesu građana grada Zagreba. Mislim, ja pozdravljam ovo poskupljenje na način i slažem se s njim samo ako će se to pametno uložiti. Znači, ako će uprava biti imati dovoljno pameti da uloži to u poboljšanje infrastrukture i za građane grada Zagreba. Sad ste nam rekli zapravo kakvo je financijsko stanje bilo, zapravo kakva je dobit bila lani, no kakvo je inače financijsko stanje u Zagreb parkingu, odnosno u Zagrebačkom holdingu? Pa gledajte, financijsko stanje u Zagrebačkom holdingu je prikazano dobro. I mi smo sretni s tim kao zastupnici radnika, jer na taj način i radnici ovoga na neki način sudjeluju u dobiti. Jer nas ne traže onda u pregovorima i ne mogu nas tražiti u nekakvim pregovorima da smanjujemo nekakva prava radnika. Ako je financijsko stanje stvarno tako kako je, a o tome će suditi budućnost da li je realno ili nije. Imate li informaciju na što bi se trebao potrošiti novac od ovih poskupljenja parkinga ili konkretno na što bi ga vi potrošili? Pa gledajte, prvo, ako gledamo garaže, pokrije bi troškove koje rijetko koja garaža je pokrila sa tim cijenama koje su bile do sad. S druge strane, cijene parkinga treba uložiti apsolutno u povećanje infrastrukture, ono što ostane od holdinga. Jer najprije će holding pokriti nedostatke u ostalim podružnicama. Imate ove iduće godine jako velike infrastrukturne projekte koje treba neko pokriti. Planirali ste možda od tog novca namiriti tužbe koje holding ima zbog cirkusa s božićnicama? Pa gledajte, cirkus nije cirkus, nego cirkus je uprava donijela i po nama sindikatima, znači većina sindikata je tražila čak i smjenu uprave, jer uprava koja donosi takve loše odluke i financijske dubioze morala bi odgovarat zbog toga. Znači, da li će oni od toga podmirivati, ne znam, ali znam da će morat podmiriti, jer ako su krenuli u tužbe, izgubili su sudove, sve do sada prema tome, to se mora nekako namiriti. Ali to ne ide sad opet na račun građana. Oni su to morali planirati kad su krenuli u tužbi. Mi smo ih upozoravali na to. Kako će to završiti? Imate li informaciju koliko će grad platiti? Pa neće grad, platit će Zagrebački holding, odvjetničke usluge, ali mislim da će nešto iznad milijun kuna biti na odvjetničke usluge naših odvjetnika sindikalnih. I to je jedna osamdesetina novaca koju oni troše na svoje odvjetnike koji su izgubili sudove. Imate li možda za kraj još neku informaciju iz Zagrebačkog holdinga što bi moglo još poskupiti? Pa gledajte, šta bi moglo poskupiti. Teško je ovako govoriti unaprijed, ali situacija je takva da dosta je kaotična. Prema tome, mislim da će u čistoći morati biti promjena apsolutno s cijenom, jer koliko ja imam informaciju, imam nešto malo članova u čistoći i razgovaramo sa radnicima u čistoći. Jednostavno je teško pokrivati ove sve zakone koji su doneseni i odvoz smeća je problematičan sigurno. Hvala vam što ste nam došli u naše vijesti. Da, hvala i vama što ste me pozvali. Prema najavama prognostičara, pred nama je pravi pakleni tjedan s puno sunca i visokim temperaturama zraka. Kako se zaštititi od opasnih sunčevih zraka, kako od nesnosne vrućine koja na gradskom asfaltu može biti pogubna, kako prepoznati znakove toplotnog udara. Saznajte u nastavku. Meteo alarm je oglasio narančastu uzbunu. U Lijepu našu stigao je pravi toplinski val, koji će živu na termometru ponegdje podići do 36 stupnjeva Celzijevih. Na sreću, u Zagrebu se temperatura neće dizati iznad 33, no uz pomoć gradskog asfalta ona će i tekako biti osjetno viša. Zato se potrebno pridržavati ustaljenih pravila kako hitna pomoć ne bi imala pune ruke posla. Sve one skupine koje su osjetljive, a to su mala djeca, stariji ljudi, kronični bolesnici, oni koji imaju poteškoće, srčani i tako, moraju uzimati redovito svoju terapiju i izbjegavati onim vremenskim terminima od 10 do 17 sati izlazak na vrućinu. Ukoliko pak moramo na vrućinu, a većina zaposlenih mora, onda se od visokih temperatura potrebno zaštititi. Uzimati dosta tekućine,
prehranu prilagoditi, dakle jesti češće manje obroke sa više voća, povrća, te izbjegavati pića sa kofeinom, sa šećerom, dakle i alkoholna pića, dakle najbolja je voda. Šešir, sunčane naočale, krema s visokim UVA i UVB faktorom te prozračna svjetlija odjeća neizostavna su zaštita od samog sunca. Ukoliko dođe do nekakvih poteškoća, onda treba osobi pružiti prvu pomoć. Maknuti je sa vrućine, ako je to negdje na vrućini, poleći, raskladiti, davati napitke. A ukoliko su tegobe jače naravi, dakle u smislu nekakvih grčeva, gubitka svijesti, čudnog ponašanja, apsolutno isto maknuti, poleći, staviti na bok i pozvati hitnu pomoć. Tu su još i brojni drugi savjeti, poput izbjegavanja naglog prelaska iz klimatizirane prostorije na užarenu ulicu, odlaska na put tijekom večeri ili noći, a svakako nije na odmet podsjetiti, ne ostavljajte djecu ili životinje u automobilu, pa ni ako ste parkirali u hladu. Iako je najbolja zaštita od nesnosnih vrućina izbjegavanje izlaska na uzavreli gradski asfalt, rijetko tko si to može priuštiti. Posao, plaćanje računa, odlazak u trgovinu i ostale dnevne obveze svakoga od nas prisiljavaju na izlazak na sunce. Stoga se potrebno pripremiti i zaštititi. A kako to rade naši sugrađani, pogledajmo. Slijedi glas Zagrepčana. Kako podnosite ove vrućine? Treba pitanje za to. Nikako. Žurim se doma u hladovinu. Ostati doma, to je najsigurnije. Teško. Vi? Jako teško. Imate li neki savjet za naše gledatelje možda? Pa ne izlaziti. Na more. Da. Kupanje. Da, jedino to. Normalno. Sva se normalno. Ništa se, no, ni više vruće. Evo, ljudi se žale, ali nekako je normalno da je vruće ljeto. Ma nije vruće. Sad će opadat kiša za dva dana. Super, podnosimo vrućina. Znači vi ne kažete da je prevruće kao netko? Pa ne. Ima i puno gorih temperatura od ove. Kako izdržati ovdje u Zagrebu? Pa... naći neko lijepo mjesto u hladovini, ako je toliko vruće. Pa nisu tako visoke, znale su biti i veće, zar ne? Prije 2-3 godine, bilo i 40 stupnjeva. Da, tako, dobro. Malo se na moru bilo, osvježilo i tako. Držite li se nekako kuće i klime ili? Uglavnom da. Ali za vas je trenutno još podnošljivo? Je, podnošljivo je. Dobro. Nemate problema da vam je prevruće, neki se žale? Pa ljeto je. Kako je okolo nas okruženje, kod nas je dobro. Grozno. Sparina je grozno, ne mogu živjeti od toga. Ali evo, ipak ste vani, sad je dosta vruće. Pa moram ići na plac. A inače se držite doma, hlada, klime? Što više. Jako teško, da. Imate li neki savjet, možda puno te kućine? Puno te kućine, stalno. 2-3 litre dnevno. Što više trke i fizike. I vode, te kućine, što više, to je to. A drugo, ovi koji su bolesni, nek se malo u hladovinu zavuku. Smetaju li vama vrućine? Pa ne smeta, ja volim više da je topiš. Dobro, volim vrućinu, ne smeta mi. Tok, kako se mora. Imate li neki savjet možda za gledatelje, kako si u Zagrebu pomoći? Uhlad, što više uhlad. Nikako grozno. A inače sam tlakaš, pa onda znate kak je to. Evo, sada ste ipak vani, držite li se ostatak dana hlada ili biti doma? Da, samo sam došla kad sam trebala jer sam imala doma posla. I onda sam kasno išla van, nisam trebala. Tradicionalno tijekom ljeta brojni Zagrepčani odlaze na more o trošku grada Zagreba. Ni ova godina nije iznimka, pa je put Jadrana jutros otišla druga skupina osoba s invaliditetom, odnosno treća skupina djece hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata. S parkirališta gradske uprave ispratio ih je i gradonačelnik Milan Bandić. Cijelu godinu su čekali i napokon dočekali. Osobe s invaliditetom krenuli su na besplatno ljetovanje u organizaciji Grada Zagreba u Dom Crvenog križa u Novom Vinodolskom, gdje ih očekuje rekreativno-terapeutski program. Idemo u Novi Vinodolski na 8 dana
Ja imam grupu od 10 štićenika koji su mi evo sad predstavljeni, malte neke sam prvi put i vidjela. S roditeljima smo razgovarali ko što treba i kako će se ko ponašati. Ono malo smo s njima se evo tu podružili, to nam je dobro i došlo. I idemo uživati. Šalim kćer moju, Natašu, da. Koliko ima godina? Pa dosta, 45. Što za nju znači ovaj organizirani odlazak? Jako puno znači. Ona se stalno veseli, stalno pita, ja ću novi. Ma ići ćeš u novi bez brige, jer ona misli da je prestara pa da više nema pravo ići u novi. Ma ići ćeš bez brige, jako se veseli, baš je to puno znači. Da, tu ide sama bez nas i to je tako, malo se osamostaljuje ipak, znate, to je dobro. Ovo je druga skupina odraslih osoba sa invaliditetom, točnije riječ je o osobama sa invaliditetom i intelektualnim poteškoćama. Ukupno ih je danas otišlo 100 na sedmodnevno ljetovanje. Ukupno će ići 400-tinjak što djece sa teškoćama, što odraslih osoba sa invaliditetom u odmaralište Novog Vinodolskog. Evo, sada dok smo čekali, čuli smo njihove impresije i sreću. Rekli su nam i njihovi voditelji da zapravo su to osobe koje godinu dana čekaju ovaj polazak kojim se izuzetno vesele i nakon povratka zapravo cijelu godinu pričaju o tome što znači da smo pogodili cilj. A samo sat vremena kasnije krenula i treća skupina djece hrvatskih branitelja i civilnih žrtava Domovinskog rata osnovnoškolskog uzrasta u Crikvenicu. A što ste sve ponijeli sa sobom? Slatkiše, haline, suknju, majice i kratke hlače. Što ćete sve raditi dole na moru? Kupati se, igrati se i... Jeste bili prošle godine? Da. Kako je bilo? Ali smo bili u Crkvenici nego u Novom Vinodolskom. Dakle, očekuje vas nova avantura? Da. 17. godinu za redom grad Zagreb vode djecu različitih skupina na more. U ovih 17 godina ispratili smo oko 14.000 djece hrvatskih branitelja osnovnoškolske uzrasti na organizirano i osmišljeno ljetovanje na Jadranskoj obali, birajući pritom najkraći dio, odnosno prema sjevernom Jadranu, da se djeca što manje pate u putu i da što prije stignu na željeno odredište i prepuste se igrama, uživanju i ljepoti onoga što djetinjstvo, more i Jadran nudi. Mališane očekuje bogat i zanimljiv program, a osim kupanja, zabave i igre, organizirane su i radionice, tako da njihovo sedmodnevno ljetovanje će biti u potpunosti ispunjeno. Zorana Mamića teško je uhvatiti, ali nije nemoguće. Trenutno je u Zagrebu i to u svom Maksimiru, gdje će, vjerovali ili ne, ovog utorka i subote sa Lajnom igrati utakmice Arapske nogometne lige. Nije mu lako, jer kad god dođe u Maksimir, zatitra mu oko srca. Sjeti se svih lijepih trenutaka s Dinamom, sjeti se brata Zdravka i svega ostalog. Ovo je trening majica Alajna, trenutačnog kluba Zorana Mamića, s kojim ostvaruje sjajne uspjehe. Sada je u Zagrebu i priprema se za utakmice koje će igrati na Hitrec Kacijanu. Pa dobro, ja sam uvijek tu i kad god sam u Zagrebu sam na stadionu. To je moj klub od djetinjstva, pratim šta se dešava, živio sam tu, proveo dugi niz godina i jednostavno se ugodno i uvijek dobro osjećam ovdje. Iako bih volio naravno da je stadion novi, da je uređen, da je onakav kakav je u Europi, ali nadam se da će doći to vrijeme. Sa Lajnom je usred priprema. Obavili su dio u susjednoj Sloveniji, no već ovog utorka čeka ih prva utakmica Arapskog kupa protiv El Setifa. A onda potom u subotu na istom mjestu i nova s istim suparnikom. Drago mi je da ćemo igrati u Zagrebu, iako velim to je nama u sredini priprema. Mi se nismo spremali za tu utakmicu. Oni su u natjecanju, oni igraju Afričku ligu prvaka, igrali su prije 3 dana isto, tako da su oni u punoj spremi, mi baš i nismo. Koliko rade emocije kad ćete igrati ne sa svojim Dinamom, nego sa sadašnjim klubom ovdje, ne na glavnom terenu, ali ipak na Hitrecu? Pa dobro, nije sad to da mi to predstavlja. Zadovoljstvo mi je da igramo na Hitrecu. Hitrec je meni prekrasan stadiončić mali, prekrasan teren, ambijent je dobar, vjerujem da ćemo vidjeti dobru utakmicu, ali navikli smo igrati na raznim stadionima, ali opet, tako da nema tu sad nešto posebno emocija. Drago mi je da smo tu.
još bi mu draže bilo, i to si je zacrtao, da se jednoga dana vrati u svoj Dinamo. Pa dobro, to je uvijek opcija, povratak. Jedno su želje, drugo su mogućnosti, drugo je, treće je tržište, četvrto su neke potrebe, treba se puno stvari posložiti, ali sigurno moj život je vezan uz Hrvatsku, uz Zagreb. Sigurno će doći vjerojatno jednog dana i situacija možda da se i vratim ovdje, zašto ne, bilo je lijepo, bilo je dobro, bilo je uspješno. No naravno da mu je glava puna i nenogometnih stvari. Naravno da često razmišlja o suđenju i kako će se sve okončati. I ako daš sve od sebe i ako znaš što si napravio i što nisi napravio, da se možeš pogledati u gledalo. Ja spavam vrlo mirno, nemam problema sa snom, nemam problema sa noćnim morama. Znam u svojoj glavi što sam napravio i što nisam napravio i siguran sam da će jednog dana prava istina doći na vidjelo i da će ostalo mi, kad dođe to na drugi stupanj, odnosno na Vrhovni sud, da će oni vidjeti o čemu se tu radi, da to nema veze sa pameću, ali moramo i to proći. To je vjerojatno nekakva žrtva i svako nosi neki svoj križ, pa tako i mi taj. Prolazi naravno i vaš brat Zdravko, koliko se često čujete, kako je on? Pa čujemo se svakodnevno nekoliko puta, on je dobro, zdrav je, okružen je pažnjom, ljubavlju, naravno da bi volio da je tu, da je u svoj Dinamo, da može raditi, da može doprinositi, ali prihvatio je situaciju sad kakva je i sad je samo da čekamo i da se nadamo i vjerujemo najbolje. I za kraj smo mlađeg Mamića pitali kako je doživio veliki uspjeh Vatrenih na svjetskom prvenstvu. Ogroman je obol dalo čak 14 nogometaša koji su prošli kroz Dinamo, a zanimljivo je reći i da je upravo Mamić naslijedio Dalića na klupi Alajna. Treba biti objektivan i reći da vjerovatno malo ljudi ili gotovo niko nije vjerovao da možemo doći tako daleko, iako imamo fantastičnu momčad, imamo fantastične igrače, međutim i druge reprezentacije imaju isto tako. Posložilo se sve skupa, posložilo se ambijent u momčadi, momčad izbornik, navijači, poklopila se malo i sreća, ono što nismo imali u nekim proteklim natjecanjima, kad se sjetimo Austrije i one utakmice s Turcima, pa Portugala u Francuskoj, gdje smo igrali po meni i bolji nogomet. Međutim, nogomet, kao što opet svi znamo, ne pobjeđuje uvijek bolji, nego nekada i sretniji i spretniji ili nekakvom sudačkom greškom. Nama se ove godine sve posložilo. Igrali smo sve večernje utakmice, nismo igrali ni jednom popodnevnom terminu. Hvala Bogu, nismo imali povreda, što znači da su igrači u dobrom stanju, da su se dobro spremali, da je medicinska služba radila dobar posao. Tako da sve skupa je dobro išlo i sigurno da sam izuzetno sretan, ponosan i treba iskoristiti to, treba vjerovati i na ovome graditi još bolju budućnost. Mamić junior gradi je u Alajnu i uživa. Klubu je donio dvostruku krunu. Svi ga poštuju i u njemu vide velikog trenera. Zapravo je nevjerojatna njegova priča, jer podsjećamo vas da nikada nije ni mislio da će postati trener. Eto, sudbina je očito htjela drukčije. Hoće li Zagreb uskoro dobiti utrku svjetskog prvenstva u reliju? Sve je moguće. Osobno je u Mađarskoj o realizaciji tog ogromnog projekta pregovarao prvi čovjek hrvatske metropole Milan Bandić, a najavio je i da uskoro u Zagrebu kreće proba za taj veliki događaj. Gradonačelnik Bandić je nedjelju proveo uživajući u utrci Formule 1 na mađarskom Hungaroringu, no nije samo slavio pobjedu Luisa Hamiltona, već je spojio ugodno s korisnim. Na sastanku sa slavnim Žanom Totom, predsjednikom Međunarodne automobilističke federacije, pregovarao je o mogućnosti da Zagreb upadne na kartu svjetskog prvenstva u reliju. Pa svaki put moj vani je iskorišten za nešto dobro. Jasno da je još jedan to sastanak na tu temu, da bi u 7. i 8. mjesecu iduće godine imali prvi put u povijesti VRC, odnosno svjetski reli prvenstvo automobilizmu. I što je dogovoreno? Ogromne pripreme će biti potrebite. U 9. mjesecu ove godine ću imati i probu. Vlada je dala jamstvo od 1 milijun eura. Prijateljstvo sa Žanom Totom, predsjednikom FIE, koje sam sklopio prije 2 godine, se još jednom potvrdilo dobrim. A dobro je bilo i gradonačelniku u Budimpešti. Uživao je, priznaje, družeći se s Hamiltonom, Vettelom, Raikkonenom i ostalim vedetama oktanskog cirkusa. To treba doživjeti i vidjeti koliko je adrenalina. No nije sve bilo obojano veselim tonovima u Mađarskoj.
nesrećam i u tome što sam prekučer dobio rukturu mišića lijevog lista, pa imam batine, štake, pa malo sam problem je sa kretnjama, ali dobro je, proće i to, ne, mjesec dana. Taman do početka rujna i probe za rali. Tada bi naš gradonačelnik trebao biti totalno fit. Hokejaše Medveščaka u idućoj će EBL sezoni voditi novi trener, ali dobro ga poznaju u brlogu, jer radi se o dosadašnjem sportskom direktoru Aaronu Foxu. Stoga u Domu sportova vjeruju kako momčadi neće trebati dugo za prilagodbu. Aaron Fox, dosadašnji sportski direktor, a nekoć i sam igrač Medveščaka, iduće će sezone voditi momčad zagrebačkih Medvjeda. Naime, uz to što je sportski direktor, Fox preuzima i poziciju glavnog trenera. U Foxovom trenerskom timu bit će i dosadašnji glavni trener Doug Bradley kao pomoćni trener. Carter Beston bit će asistent, trener golmana postaće Petar Skrabrlj, kao i nekadašnji igrač Medveščaka Marcel Rodman kao Foxov savjetnik za hokejske operacije, ali i trenerski asistent. U Medveščaku misle da idu u pravom smjeru i da su ove rošade najbolje za ukupnu organizaciju kluba. Klub je zadržao najboljeg igrača Oldena, zadovoljni su i s pojačanjima, a od sezone očekuju da budu među prvih šest mjesta u prvom krugu. Momčad će inače biti miks mladih hokejaša i veterana i u brlogu misle da će svima biti tvrd orah. Zagrepčani se pripremaju za početak predsezone, a nadaju se da će ona proći bez ozljeda i da će svi biti spremni za početak ozbiljnog dijela sezone koji starta 14. rujna. Da nije vruće, ljeto bi u Zagrebu prepoznatljivo bilo po brojnim radovima koji zatvaraju prometnice, šetališta i trgove, preusmjeravaju tramvaje, autobuse i automobile. Ukratko, koji uzrokuju glavobolj onima koji su osuđeni veći ili manji dio najtoplijih dana u godini provesti u metropoli. No tako to mora biti, kad će se raditi osim kad u gradu ima najmanje ljudi. Naveliko se tako radi u Preradovićevoj ulici. Pogledajmo. A sada vrijeme. Do kraja dana sunčano i vruće. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, a najviša dnevna temperatura od 31 do 33. Tijekom večeri i noći malo niža. Pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će sutra biti pretežno sunčano i vruće. Poslije podne će biti umjereno na oblake, no zadržat će se većinom suho vrijeme. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 18 do 22, a najviša dnevna od 31 do visokih 33. I bilo bi to sve u prvim ovotjednim vijestima. Ostanite svakako uz naš program, a večernje vijesti pogledajte u 21.10. Doviđenja!